Nema virtualnih povećanja, proračun je realan i sukladan mogućnostima, zaključeno je pred njegovo usvajanje u Skupštini. Iznosi 70 milijuna i 200 tisuća maraka. Nema ni izgleda da će ova proračunska godina biti pametnija od prošle, koja je milijune maraka neplaćenog duga prepustila novom zaduženju Županiji. Domaće banke spašavaju rupe u stavkama, netko ih treba platiti, a to će biti vlada novim kreditom od 6 milijuna maraka. Zašto je zaduženje? U ovoj godini evo imamo i otplatu duga po glavnicama i kamatama i dio duga koji smo prenali iz 2013. u 2014. godinu, upravo taj 6 milijuna maraka, u biti taj znači zaduženje će biti jedan vid i reprogramiranja starih evo, kreditnih obveza i dijela duga iz 2013. godine. Čak 85% proračuna troši se na plaće i naknade djelatnicima. Socijalne, porodiljne naknade, poticaji, njega i branitelji, ostalih je 10%. Za druge ne ostane ništa. Investicijama i zapošljavanju zatvorena su vrata. Bruto plaće i naknade su smanjene za 8%, što bi na godišnjoj razini bilo oko 3,5 miliona. Znači za toliko bi trebalo biti smanjene bruto plaće i naknade, no međutim u proračunu su za 650 tisuća povećane. Znači negdje nema 4 miliona maraka i nema objašnjenje gdje je taj novac. Može li županija pomoći općinama u započetim projektima? Trpi li gospodarstvo zbog financijski sve teže situacije? Htjeli smo upitati Ivicu Ćorića, ministra gospodarstva, no on nam je poručio da izjavu neće dati. Odgovor smo dobili na drugom mjestu, u općini Grude, koja u suradnji sa županijskom vladom i Hrvatskom ostvaruje program prekogranične suradnje. Imamo još niz projekata koje realiziramo u suradnji sa hrvatskim županijama, prije svega Dubrovačko-neretvanskom, Splitsko-dalmatinskom i njihovim razvojnim agencijama. Hrvatska je ipak članica Europske unije i to je jedna prednost i naša, naravno, ako je budemo znali iskoristiti. U ovom trenutku to bi mogao biti jedini spas za gospodarski oporavak.